Zahvalili smo se na podrškici, proračunu našim zdravstvenim ustanovama, projektima Posavine koji su rađeni ovih zadnjih godina i koji se evo u planu da se rade ove godine. Ono što je danas dominiralo, dakle to je priča o izbornom zakonu i onome što je u Posavini i nama kao Hrvatima ovdje u Posavini jako bitno da kroz izborni zakon, dakle utječemo na izbor članova predsjedništva i domova naroda i to je za nas ovoga nešto što je uvijek prva tema. Evo dobili smo odgovore od predsjednika Čovića koji nas zadovoljavaju, odnosno bude nadu i optimizam, dakle da se sve skupa uspješno završiti. Analizirali smo i ovaj dio prometne infrastrukture, mislim da ćemo ovdje već vrlo brzo za 15-20 dana imati onu luku koju smo odavno govorili i lučku upravu u Orašju. Također da most na Svilaju dobiva jednu novu dimenziju, sad to više nije naša inicijativa nego Republike Hrvatske, da se digne na najvišu razinu, da ne bude samo za promet putnika i sad Republika Hrvatska kroz europske institucije to rješava, mi ćemo samo trebati pratiti. I naravno oko proračuna federacije koji nije usvojen, a mi smo vrlo jasno kazali da mora što se tiče transfera općinama i županijama, znači niže razina vlasti držati se razina prošle godine, to je prevažno i za župa, posebno za županiju, ali i za naše tri općine ovdje. Tako da sve ono što se planira za ovu godinu, ovdje su usvojeni općinski i županijski proračun, što se planira da se može normalno izvršiti. Drugim riječima, samo trebamo raditi preduvjete za rad, apsolutno imamo.